Kako se osjećaš, moram te to pitati, vjerujem da to zanima i sve navijače Osijeka, kakva je situacija, što su ti u konačnici rekli i poručili liječnici? Ništa, za sad je, osjećam se super, hvala Bogu, sve u redu, sad liječnik mi je u Zagrebu i moramo se zahvaliti tom prilikom, doktor Trbušić mi je dao zeleno svjetlo, iako smo dogovorili još jedan pregled, sad ovih dana, ali mislim da ne, isto ne, da će biti sve u redu i da napokon se vraćam nogometu. Evo, ja te moram štititi i od vjetra i od ovog napada drveća na ovom našem klubskom parkingu. Nadam se da neće biti potrebna nikakva zaštita u onom vremenu koje je pred tobom i pred svima nama, da ćemo te što prije ponovno vidjeti u momčadi Osijeka. Pa ja se isto nadam i kažem polako, najbitnije je da to sve bude u redu, a onda postepeno spremanje i nadam se nekoj minutaži. Da, naravno, neke si već kontrolne utakmice ove prijateljske i odigrao, ali nije to ona prava draž je u prvenstvenim kup službenim utakmicama. Pa jasno, da, što sam rekao malo prije, sad pogotovo kad je ovakva atmosfera, kad su rezultati dobri i kad je napokon i stvarno se osjeti da cijeli grad iše za klub i kažem, jedva čekam osjetiti tu atmosferu i ponovo istrčati na travnjak. Osijek je ove subote u Maksimiru, što ti osobno očekuješ? Pa mi dolazimo u toj pozitivnoj atmosferi, oni su, Dinamo je uvijek Dinamo, ali međutim mislim da odlaskom Pjace, Roga, da ta ekipa više nema toliku moć, normalno ima i dalje, ima jake pojedince i sve to stoji, ali kažem, mislim da igramo nogomet i mislim da se možemo nadati odigrati dobru i čvrstu utakmicu i nadati se možda na nekom bodu.